Dragi svi koji gledate moje videe, evo mene u ovom mome lijepome kraju i javljam vam se sa jednom temom. Šta bi ja drugo govorila nego o avanturi promjene. Kad neko napiše 4 knjige koje u naslovu imaju te 2 riječi, onda znate da smatram da je to nešto jako važno. Barem je meni važno. A evo sad ću to podijeliti s vama. Mi smo bili onakvi kakvi smo bili i često smo se možda osjećali kao da naknadno sabotiramo neke naše potrebe, neke naše želje, neke naše ideje. I u jednome trenutku, dok sam bila na promociji moje knjige, ja sam se htjela zahvaliti ljudima koji su došli, jer ih je došlo stvarno puno, i rekla sam: ljudi, nemojte biti saboteri vlastitog života. Upustite se u avanturu promjene. I to je bio dobar naslov za sljedeću prvu knjigu koja ima taj naslov, a i za još 3. Šta znači avantura promjene? Možda neki ljudi misle, teško se promijeniti. A možda možemo napraviti neku malu sitnicu. Možda možemo, ne od sutra, nego danas, nešto lijepo učiniti za nekoga. Možda možemo nešto dobro učiniti za sebe. Možda možemo prošetati ako inače ne šetamo. Možda možemo sjesti i odmoriti se ako se inače ne odmaramo. Možda možemo se sjetiti nečega davnog što je bilo tako lijepo, neki doživljaj, neki događaj, a toj osobi koja je sudjelovala u toj ljepoti nismo se nikad možda ni obratili, ni zahvalili. Svašta se može napraviti danas što nismo radili već dugo vremena. Pa želim vam evo da danas doživite avanturu osobne promjene. I lijepo vas pozdravljam. I nadam se da ćete komentirati, da ćete nešto napisati ispod moga videa, pa ću i ja nešto od vas naučiti. Lijepi pozdrav!